drugo pitanje, slanje ikona s osmijehom preko telefona. Onoga što se smješka, ali tako, Snješko što se smješka, to je isto danguba, tako, sjedim, trojica sjede za istim stolom i smiju se i ovaj njemu pošalje sliku, ovaj njemu, onoga klepka što mu tamo maše i ovaj njemu dugog klepka. I znači oni jedan drugom šalju, za istim stolom sjede i pričaju preko telefona, kontakti su više postali to, ovaj, i pošalje poruku, živi bio, dođi, danas ćemo se vidjeti, vidim se mehančara u tvojoj radnji, doći u četiri da mi ulje promijeniš, završiš ono što imaš, to pisanja, te slanja, tamo skidanja nekakvih naljepnica, zaljepljivanje, odljepljivanje. To je samo blagodat Allahovu koristiš u to da gubiš vrijeme. A da li je haram? Pa ona ikona sama po sebi, nakon što ima ona dvije tačkice i usta, ne bi to moglo biti, to ne bi moglo biti lik. Jer lica čovjeka nisu samo dva oka i usta. Ima tu nos, ima i uši, ima i obraz, ima, znači, je li tako, ako je muški da ima bradu, je li tako? To ima nekakav oblik. Pa da se to samo tretira likom, to bilo upitno. S te strane možda bi moglo proći. Međutim, jedan jednom, pa drugi drugom, pa treći. Vidimo onako kad ljudi šalju, nisam nikad nikome poslao nikakvu ikonu, ali sam gledao kako se šalje to. E, ako djevojci šalješ srce, to je drugo. To je djevojka. Djevojka nije šala, jel tako? Može se ne ljuti ako ne pošalješ. To je belaj dodatni. To je belaj na kvadrat. I belaj na kvadrat da šalješ ženi strankinji općenito. Jel tako? Kaže, ali ne, ja sam ovo poslao sestri muslimanki da ta brat-sestra veza ta da se to učvrsti, ja njoj pošaljem jednog smješka, jel tako? I ona njemu smješka. To je belaj. Kakve djevojke, kakve? Oženi je, pa joj po cijelu noć šalji. Ali kad je oženiš, nikad joj poslat ništa nećeš. Nego je pošalješ šak, onaj boks. Jel tako? To ti je to.